Tu Čelos, odnosno Luka Šulić i Stjepan Hauser, osvojili su obožavatelje diljem svijeta. No. I like their talent the most. Yeah. Okay. And this was easily one of the funnest nights of my life. So I would like to thank you guys. Jučer su se vratili s mjesec dana duge američke turneje, gdje su imali žestok tempo. Svaki drugi dan nastupili su u jednom od američkih gradova, a najveću euforiju osjetili su u New Yorku. You guys are awesome. My students love you. And so do I. Awesome. Very inspirational. As a young cellist, it's just, it was amazing. I'm speaking to us. Thank you, Volimova. Ponosni su na činjenicu da su kroz svoju glazbu najbolji ambasadori Hrvatske. Svi koji znaju za nas, znaju i za Hrvatsku, znaju da smo iz Hrvatske, je to. Jako često se ono Dubrovnik odmah spomene, kaže Hrvatska, a Dubrovnik, kao. Najviše vremena dečki su proveli u Las Vegasu, gdje su se družili s Eltonom Johnom. Tijekom američke turneje uspjeli su uhvatiti nekoliko slobodnih dana. Unajmili su čak i automobil i proputovali po okolici Vegasa, te poput mnogih ostali fascinirani pustinjom Mojave usred koje je Vegas smješten. Pod svjetlima grada su obišli i kasina. Par dana je super, onda do sad je ono, biti mjesec dana tamo, gdje god se okreneš, kasino i ono. To nije ono za mene, mislim. Ali on je ovaj, potrošio ne, sve, jako lijepe uspomene. Sve što je zaradio je potrošio. Ne, mene jako lijepe uspomene, vežu za Vegas. Dečki su nedavno posjetili i salzburški Hangar 7, gdje su spojili dvije umjetnosti, letenje i glazbu, te snimili svoj novi spot. Po povratku iz Amerike, upravo na zagrebačkom aerodromu održala se i njegova premijera. U njihovom čuvenom hangaru 7, broj 7, gdje je ono toliko tih helikoptera, aviona, formula, je zapravo bilo jako inspirativno. Ne samo tamo snimati, svirat, nego i letjeti sa tim spravama. Već sutra tu Čelo skreću na europsku, a 1. lipnja započinje i njihova hrvatska turneja. Prva stanica je Varaždin. Dugo nismo svirali u Hrvatskoj, a sad imamo već dva albuma iza sebe i dakle, imamo više pjesama. Više pjesama. To je velika razlika i napredovali smo svakako i naš show sveukupno je napredovao, ja mislim sad smo puno suvereniji.